uspoređivanje sa drugima krade sreću. Koliko biste se složili sa time? Vezano za prethodni video koji sam objavila, sada nastavljam temu o tome kako biti nesretan. Uspoređivanje krade sreću. Ovu izjavu sam čula puno puta i kao mnogi sam ju uzimala zdravo za gotovo. Naravno, mnogi se uspoređuju sa drugima i mislimo nema ništa loše u tome. Možemo samo postati bolji. Ali naravno e, znamo koliko nam to nosi loših stvari. Najčešće od trenutka od kad se probudimo, shvatimo da se počnemo uspoređivati sa drugima. Jer prvo što uzmemo u ruke je najčešći mobitel i upalimo ili Facebook ili Instagram ili TikTok ili ne znam koja je sljedeća društvena mreža na tapeti. Uzela sam slušalice da biste bolje čuli moj glas jer sam skužila da su prethodni videi imali dosta slabu kvalitetu mog glasa. Ego nam krade radost. To je naša izmišljena slika nas samih koja nam zapravo uništava stvarnu sliku o nama samima. To je izmišljena slika koju imamo, a zapravo ne predstavlja nas, nego predstavlja ono što želimo biti. I naravno na taj način nam krade radost jer nam ego stvara iluziju da se moramo uspoređivati sa drugima, da moramo biti bolji od drugih, da moramo imati više od drugih, te naravno da moramo postići najviše. Iz svog primjera mogu reći da sam uvijek htjela postići najviše i da sam htjela biti najbolja. Naravno, odrastala sam uz još dvije sestre i brata, najstarija sam i morala sam doći do izražaja kako bi moja mama rekla, ja sam jako puno pričala i dan danas jako puno pričam, s tim se neki mogu složiti, jer sam na taj način uvijek pokušavala doći do izražaja. To nije kompleks najstarijeg djeteta, ali sam morala na neki način doći do izražaja. Sada se dodatno bavim fitnessom, te se uspoređujem s drugima. I to naravno uspoređujem se sa onima koji su već jako, jako dugo već u fitnessu, čije su fotografije uz sve to photoshopirane i koje već godinama u tom biznisu. U sve to puno proučavam, jako puno čitam i puno istražujem, te naravno volim znati jako puno. Volim se uspoređivati sa najpametnijima, pa zato jako puno čitam i proučavam. Ali ako te sve knjige i to svo pročitano i naučeno ne provodim u dijelo, nema tu koristi sve to ostane zapravo u oblaku. Sve što sam naučila moram provoditi u djelu. kao što bi se trebali i vi. Kroz povijest su se svi uspoređivali, pa čak i države, predsjednici, vladari. Svi smo morali biti najbolji. To je sad gledajući povijesno. A sada kroz društvene medije i kroz naravno poslovni uspjeh. Ako ne postignemo poslovni uspjeh, moramo se dokazivati u drugim stvarima. Usporedba fizičkog izgleda usporedba financijskog uspjeha i koji ima boljeg partnera ili partnericu sada ću navesti jednu od stvari koja bi mogla igrati jako veliku ulogu ali ljudi to uzimaju zdravo za gotovo to je prehrana šta mislim pod time pod prehranom ljudi jako puno konzumiraju ugljikohidrate koji nam naglo povećaju inzulin te nam naglo daju energiju te nam jednako toliko brzo spuste tu istu energiju. Tjera nas da jedemo još, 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 još i usporava nas. Sada je pretilost postala dio svakodnevice. Više to niti ne gledamo sa čuđenjem. Sada je čudno vidjeti mršavu osobu i naravno e, komentirati toj mršavoj osobi da je premršava, da li šta jede. Da, imala sam i takva iskustva. Hm, premršava si, daj pojedi nešto, pojedi nešto. Ok, sada sad o prehrani, ovo nije sada epizoda koja se tepelji na prehrani, ali je jako, jako bitan faktor. Ispričam vam jednu priču. Bila je jednom jedna djevojka koja se zvala Donatella Armani. Donatela Armani je htjela postići puno. Rodila se kao prva u obitelji i dobivala je dovoljno pažnje i ljubavi dok joj se nije rodio mlađi brat. I roditelji su više pozornosti davali njeznim bratu. Pokušala se dokazati u školi, dobivala je odlične ocjene, htjela je biti najbolja. I uspoređivala se naravno sa najboljima, te je upisala srednju školu i tada su počeli mali problemi. Uspoređivala se sa još boljima od sebe i misle da samo dostignem taj uspjeh, onda ću biti najsretnija. I dostigla je s vremenom taj uspjeh, ali nije vidjela sreću. Zaposlila se u jako uspješnoj firmi i vidjela je Ivanu koja je postala direktorica u jako kratkom vremenu i pomisle je hm, da bar budem kao Ivana, da dostignem njezin uspjeh, onda ću sigurno biti još sretnija. Dostigla je njezin uspjeh, zarađivala je više nego Ivana i shvatila je da opet nije dovoljno sretna. Kasnije se zaposla u drugoj firmi zato što je vidjela da je Marija se zaposla u toj firmi i misle je da će postići uspjeh ako dostigne uspjeh kao što je Marija. I s vremenom je dostigla uspjeh koji je Marija dostigla, čak i bolji od nje. Ali opet nije bila sretna. Kući je dolazila sve nesretnija, bila je sama. Nalazila je spas zapravo sve više u hrani i u alkoholu. Mislila da će to donijeti sreću. Ali ni to nije donijelo sreću. Stalno se pitala šta bi joj moglo donijeti sreću. Kasnije je sa prijateljima otvorila svoju firmu. Misla da će to donijeti sreću. Ali nije ni to. Jer je misla da će ako postigne nešto što neko drugi postiže, da će to usrećiti. Stalno se uspoređujući s drugima, nikada nećete postići svoj uspjeh, niti svoju sreću. Budite ono što jeste. Trudite se biti bolji iz dana u dan za samog sebe. Nadam se da ste iz ove priče shvatili da je sve više ljudi koji se vole uspoređivati s drugima i koji misle da će naći sreću Uspoređujući se i radeći na osnovu drugih ljudi, da bi se dokazali nekome, da bi se dokazali ne sebi nego drugima i misle time da će postići nešto više u životu. Ok, ne želim da sada ovo bude depresivan kanal i da pričamo tužne priče. Želim da postignemo što više možemo, ali da postignemo to radi sebe. Jer uspoređujući se sa samim sobom u odnosu na dan prije i poboljšavati se u odnosu na dan prije, je velik uspjeh. Poboljšati svaki dan barem jednu stvar, barem jednu sitnicu. Vodi gomilanju rezultata što vodi velikom uspjehu. Nemojte se voditi za nametnutim pravilima i razmišljenima. Nametnuto je pravilo da cure moraju završiti fakultet, zapostiti se, udati se, imati djecu i tako dočekati penziju Pa ja to ne želim završila sam fakultet radim ali ovo dalje što je kao nepisano pravilo to mi nije u cilju a možda nije ni nekima od vas nemojte slijediti pravila drugih ljudi nemojte slijediti pravila okoline ok ako želite možete ako vam to pruža sreću a zapitajte se što stvarno želite želim vam puno sreće da nađete ono što stvarno želite i da živite to Hvala što ste me gledali, hvala što ste slušali sve ovo i nadam se da se više nećete uspoređivati s drugima i da ćete biti bolji za sebe. Čuvajte se, pazite se. Ćao.